Za Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja evo završava jedna uspješna godina. 2019. godina najuspješnija po subvencioniranim kreditima za naše mlade. Na prošlom natječaju 4200 mladih obitelji riješile svoje stambeno pitanje. Sada ima svoj dom u kojemu se i rađaju djeca, u domove u kojima čujemo i smijeh. Više od 1000 djece se već rodilo u domovima natrag 2 godine koji su riješili svoje stambeno pitanje naši mladi ljudi. To je jedna prava demografska mjera. Izuzetno smo puno radili na digitalizaciji, na digitalnoj transformaciji, dozvole, pojednostavljivanje izdavanja dozvola, pojednostavljivanje uopće sve izrade dokumentacije za dozvole, čim manje printanja, a opet čim više digitalnih usluga. Znači, iduće godine će biti pojednostavljeno izdavanje građevinskih dozvola? Ove godine je već pojednostavljeno izdavanje građevinskih dozvola, sad pripremamo jedan projekt gdje ćemo još pojednostavniti i gdje ćemo osigurati sve informacije na jedno mjesto našim projektantima da točno znaju na kojoj parceli se smije što graditi, koji su uvjeti, tako da čim manje traže od javnopravnih tijela, od svih javnih, oni koji moraju napisati tu se ovo smije, to ne smije, da sve to bude na jednom mjestu i da se odmah vidi na kompjuteru i da projektant potroši čim manje vremena u samoj pripremi dokumentacije, a onda kad se krene u izradu građevinske dozvole, da to bude u 15 do 20 dana maksimum. Znači, Hrvatska na putu prema digitalizaciji? Potpuna digitalizacija, čim manje administratora. Evo, u 2019. smo donijeli nekoliko bitnih zakona koji to omogućuju i već sad smo puno ubrzali to izdavanje. Očekujem iduće godine još brže, ali moram reći da bi bili potpuno digitalno transformirani, treba nam 2 do 3 godine u suradnji sa mnogim drugim ministarstvima koja će isto sve svoje podatke digitalizirati i staviti na jedno mjesto, stvarno da olakšamo našim poduzetnicima, to jest projektantima koji rade dokumentaciju za naše poduzetnike. Dakle, sljedeće godine se kreće u nove subvencionirane kredite? Evo, intenzivno radimo na tome da iduće godine imamo 2 kruga, o tome će javnost biti obavještena krajem siječnja, da bude jedan krug u ožujku i u rujnu. Treba još neke odluke donijeti. Do onda ja sam siguran da ćemo ići u ta 2 kruga. Veliko je zanimanje, velika je potreba i intenzivno radimo na tome da omogućimo i drugim našim mladim obiteljima koji za sad još nisu riješili svoje stambeno pitanje, da ili kupnjom kuće ili kupnjom stana ili izgradnjom kuće riješe svoje stambeno pitanje, da ostanu ovdje u Hrvatskoj, da ovdje rade, da ovdje doprinose rastu gospodarskom i da im ovdje bude bolje. I evo samo za kraj pitanje, koliko će to zapravo mladih obitelji biti uključenih u ovaj program? Dakle, gledamo ovo što je iza nas i gledamo sljedeću godinu. Sve skupa. Od 2017. do 2019. u te 2 godine više od 9000 mladih obitelji riješilo svoje stambeno pitanje subvencioniranim kreditima. Znači, to je više od 9000 stambenih jedinica? Više od 9000 stambenih jedinica, više od 8000, ali unatrag 15 godina je riješilo svoje stambeno pitanje preko POS-a. I dalje idemo sa subvencioniranim kreditima, ali i POS-om, s time da ćemo akcenat staviti na zgrade za najam, jer imamo dosta potreba mladih ljudi koji ne žele kupiti nekretninu, žele biti u najmu, jer možda će imati neku priliku se preseliti u neko drugo mjesto, negdje drugdje raditi, i tako da je najam dosta zanimljiv i idemo u tom smjeru.